Čekaj, još malo. Pa vidiš što stara mladih. A možeš? Ne. Ajde, pomaknut ću ti se ja. Samo ti reći. Ajde, idemo se Bravo, gospođe, svaka čast. Bravo! Pozdravljam sve prisutne, a posebno našeg gospodina premijera i cjelokupno političko društvo naše koje mi pratimo stalno. I mi smo presretni da smo izabrani taj naš dom i da sam ja prva, da konačno se sjetimo i da stvarno krenemo neki normalni život. A nadam se da će to biti ubrzo. Brzo je cijepivo došlo. Brzo nego što smo se nadali. I evo, sva sreća. Tu smo sad i sad samo trebamo to svi prehvatiti i radi prijatelja i radi obitelji, radi nas samih isto tako. U ovom domu smo za danas planirali 20 korisnika, a sveukupno 110, ukoliko se ne varam, sljedećih nekoliko dana. Sve u ovoj prvoj količini cijepiva govorimo, koja je namijenjena onima koji još nisu bili u dodiru s virusom, dakle kod njih je nekakva potreba najveća. To je konačno započelo cijepljenje u Hrvatskoj, ovih prvih 9750 doza Pfizerovog i BioNTech-ovog cjepiva koje je od danas u primjeni u svim članicama Europske unije, krenulo je sa administriranjem i u Hrvatskoj. Napravili smo plan koji je vlada usvojila, pripremljena je HZJZ, ravnomjerno kroz sve hrvatske županije. Još jednom ponavljam, ovih prvih 9750 doza ide onima koji su najugroženiji, a to su naši sugrađani koji su stariji i nemoćni, i onima koji su najizloženiji, a to su naravno radnici u zdravstvenim i socijalnim ustanovama.